Evo, dragi prijatelji Kožare, u prolazu smo tu da vidimo da li je naš Žare. Žare! O, bolim! Pa di si, di si Žare? O, jesam, o, to ti Darko iz Bugojna, poznati pjevač i sviraš. Pa kako si me prepoznao? Ma kako da neću me poznat, da igram te 100 godina. A Bože, dragi, ja svi, ne moram se nije sakriti. Pa nisam mogu vjerati da to ti, ne mogu da te prepoznam odmah. Evo me Žarko, vidiš. Dugo vremena je prošlo. Došao sam da te snimim malo. Pa kada ćemo jednom da napravimo malo, da sviramo, da pjevamo. Eto, vidiš, di god ja dođem, svak mene hoće da sviram. Pa zato... Ne daj mi da snimam. Čovjek, nisam čovjek da neću. A hoćemo, hoćemo, ako Bog da... Hoćemo, jedan put. Jedan put, Kad bude malo lijepo vrijeme. Da, kad bude lijepo vrijeme malo. Kad bude lijepo... Sad će lijepo... Ne može iz njime ništa, bit će sigurno lijepo vrijeme. Budi siguran. Ako bude lijepo vrijeme, evo, možda i za nove godine... Može. Možda i pri... Doći. Pa ćemo zasvirat, pa zapivat koju pjesmu. Bože, valja, volio bih da malo... Kako si me prepoznao, moj Žar? Prepoznao sam te, vidim, isto da te sad vidim. Bože, dragi, jesu, da. Inače, dobro pamtim ovako. Ti si gledao mene, sigurno Gledao sam te svuda, nema gdje te nisam gledao, sad te ja sjećam tebe debelo, ali nisam te mogao odmah počekati mnogo godina, ne vidim čovjeka, pa... Ali, uglavnom se sjetim svega. Da, ti si ipak i... I hodio ovako i svugdje si bio... A svugdje bio ja. Možda si pratio nekad i TV i ovo... Ja što sam, sve sam ja to pratio, prije onog sam imao vremena, a sad je već druga priča i tako to, poboravio se neke stvari, ali se sjeća čovjek, ostane u sjećanju mnogo lijepih stvari kao što smo bili nekad. Da. Jesi li još poznavao nekoga svirača, recimo pjevača, recimo, koga si još... Ja sam ovdje, znam moj zet isto svirač i pjevač. Ovdje tu, evo ga u Lonđi, tu stani u Zenci, onda ovaj Čalata isto, Ivan, Ivo, i on isto svirač, teški del. Pa mi smo više smo puta sjedli, pili, Kako je ovo mene prepoznao, evo, dragi gledatelji? Kako ti neću prepoznaš? Žarko, pa moj Žarko, jesi mi dobar, kako zdravlje te služi, reci mi? Dobre. Je li hladno, je li hladno ovo vrijeme? Sva sreća da je zdravlje, dobro, ovo vrijeme, ovo sad, praktički nije zima. Ja sam bio ovdje na -30°C, ali ja i volim one ostre zime, one jače, finije, da nema one bluzge, one suje zime, ja i njih volim čak, bolje diše, bolje odgovara čak. Nekome smeta, a tebi to odgovara. Ja, nekom smeta, meni izuzetno dobro odgovara. A voj... Ona je nabruzgana, ono je baš malo, znaš. Dobro mi se drži, Žare. Dobro je. Ne mogu, svaka ti čast da ti kažem. Svaka ti čast, kako mi se dobro držiš. I ovaj... To je tako. I ovdje si lijepo, evo vidiš, ovaj... Ti to i držiš i uredno i... Imaš ovdje za kuhanje, imaš tu i svoju kućicu, imaš dole ovo... Jest, ima. Evo vidiš i ljudi neki sračaju. Ja. Dole su nešto. Pa ima ljudi, to prolađe. Da gori li gore Babina i svuda, gori li... Gore Babino, znači ide... Gori imaš Arnaut, imaš Hajkovići, imaš Peševići, ima tu mnogo gore do Babina. Babina je 25 km da ovdje. Da vidiš ti kako gledaju oni kao čuvari, tvoji čuvari. Imaju li imena oni, Žarko? Imaju svi imena, imaju. Svakom daš ime, jel? Ja, svakom daš ime, poneku. A kako se rodi, tako kako se iskoči, tako mi daj. Ne mogu. Dobro, Žare moj. Dobro, prijatelju, živio. Svako dobro. Radim što sam te vidio. Na vrati dođu, pa da malo zasviramo, zapijemamo. Oću. Danas ti poklani pjevač i svirač, pa vam je rade. Hvala ti, živio. Živio, Žare. Dobro, sasvećam da je.